Dobar dan, pozdrav svima, jako me veseli što su ispred mene bili sjajni govornici. I neki od njih mi dali prilično dobre hintove za neke teze u svom ne baš pretjerano pripremljenom predavanju. O neverbalnoj komunikaciji možemo govoriti i bez pretjerane pripreme, jer je svugdje oko nas. Evo sad kad gledam gospodina u prvom redu, kako me podozrivo promatra, razmišljam kako bih voljela ući u Marijaninu meditativno stanje i ne razmišljati puno o tome koliko zapravo sam obvezna sad prema vama koji ste iskoristili svojih 15 minuta života da čujete nešto što je možda potpuno irelevantno. Zamolit ću vas da tijekom izlaganja pokušamo uspostaviti interakciju. Postavljat ću vam pitanja. Mali, blagi mir mi daje činjenica da je u auditoriju dobar dio mojih kolega s fakulteta i obitelji. Hvala vam na tome. Molim u najmanju ruku vas da reagirate kad ću vas zamoliti. Što je to komunikacija, odnosno što je to neverbalna ili paraverbalna komunikacija? To je sve. To je način na koji se krećem u prostoru. To je sve ono što mi olakšava da tijekom javnog nastupa osjećam se bolje. A oni kojima predajem ili kojima nešto govorim, više od toga pokupe. Dakle, nije lako izaći ovdje. Pogledajte se. Neki skupljenih obrva promatraju što će ona sada nama pričati. Već smo umorni 15 minuta, stvarno hoće li ona pričati 15 minuta, ja bi doma. Ima li još soka i grickalica negdje dolje? Ili pripremit se za to. Svako od vas u poslu koji radite je sigurno briljantan. Vrlo je jednostavno naučiti neke trikove kojima ćemo to što znamo i što volimo prenijeti drugima na adekvatniji način. Moj zadatak u sljedećih, sad već ja mjerite, 14 minuta je uspjeti u tome. Malo me brine činjenica, to što ja jako volim temu neverbalne komunikacije ne znači da volite i vi. Želim vjerovati da bar neki element današnjeg predavanja ćete prepoznati korisnim ne samo zbog svog potencijalnog budućeg javnog nastupa, nego i zbog činjenice da tražimo posao, idemo poslodavcima na razgovor, idemo tražiti povišicu svom potencijalnom ili trenutnom šefu. Znači sve ono gdje trebamo sebe prezentirati na najbolji mogući način može biti ojačano i podržano dobro kontroliranim komunikacijskim vještinama. U zagradi ću naglasiti, to sve što ću vam pričati vrijedi za situacije kad moramo biti pripremljeni. Ali ja sebe jako često čujem da govorim povišenim glasom, da radim neprimjerene kretnje. Moja obitelj najbolje zna kako funkcioniram zapo doma. Dakle, kad moram sudjelovati i biti prisutni u javnosti, vrlo je važno da to činimo na pažljiv, odmjeren i uravnotežen način. Neću teoretizirati, radije bih da se zajedno zabavimo i nekim interaktivnim vježbicama i slikama koje govore doista puno više nego riječi. Kompletna priča o komunikaciji, dakle, sadrži verbalnu, neverbalnu i paraverbalnu. Što je paraverbalna? Najčešće su ljudi u dilemi. To je ono kako govori, kako artikuliran glas. Možete li zamisliti da je vaša predavačica na početku predavanja počela koristiti ovu intonaciju i tako nastavila sljedećih 15 minuta? Da bi izdržali 5 minuta, ja bi zaspala i ušla u meditativnu stanje. Dakle, zašto je važno govoriti o neverbalnoj komunikaciji? Dakle, znanost kaže da u ukupnoj komunikaciji koju svakodnevno obavljamo, više od 90% se odnosi, na neverbalnu i paraverbalnu. Neverbalna je sve što jesam, kako se krećem, gdje su mi ruke, kamo gledam. Sad ću iskoristiti situaciju za koju sam dobila blagoslov Nenadov tijekom pauze, ispričati vam kako sam izmanipulirala Nenada, zagrizao je kao keder udicu. Da bih dobila poticaj da vam kažem sljedeću situaciju koja se dogodila tijekom njegovog predavanja, vi mi potvrdite ili me demantirajte. Dakle, sjećate li se školskih situacija kad bi nastavnik gotovo 3/4 svog predavanja održao prvoj klupi? Ste imali takvih situacija? Da. Ili dvojici, trojici učenika?
u grupi. Zašto to činim? Zato što kad krene u predavanje, primijeti pažnju, ja sam apsolutno otvoreno pokazivala iskreno, beskrajno iskreno, interes prema onom što je Nenad govorio. Međutim, onda sam počela mu otklimavati. Što sam radila? Davala sam mu podršku, suglasnost i prihvaćanje onog što govori. I naravno, da je dobar dio svog izlaganja, mjerila sam oko 2 minute. Uglavnom održu meni. Zašto? Neće Zoran u predzadnjoj klupi koji gleda, pak možeš održati toliko puno. Ispričaju predavanje onom koje je otvoreno pokazivao i lakše, posebno ako nismo vični javnom nastupu, fokusirati se na one koji će nam dati pozitivan feedback. Vi se ne ljutite na mene. No, ne. Dakle, složili ste se mi ili ne složili, preko 90% poruke koju prihvaćamo je dio koji se odnosi na to kako se krećemo, kako govorimo, kakav stav ruku imamo, kako na neverbalan i paraverbalan način komuniciramo sa onima kojima se obraćamo. I sad iskreno, kad je vaša predavačica izašla pred vas, što ste prvo primijetili? Skenirali ste njene životne vrijednosti. Prepoznali ste da želi mir u svijetu. Ili ste gledali kako se kreće? Djevojke, kakve cipele ima? Kako je obučena? Moj sin bi rekao na malo finiji način. Mama, izgledaš ko Zetova kontrolor. Zašto? Zašto nastojati kad imamo javna predavanja? Neutralno se odjevati. Ništa mimo onog što želimo poručiti ne bi trebalo skrenuti pozornost. Zato, uglavnom, i kad su mi posebno važna predavanja, izgledam doista ko Zetova kontrolorka. Što na nama primijete? Dakle, ono što govorim nije ono što primjećujem sad u auditoriju. To je ono što ljudi primjećuju u vašoj međusobnoj komunikaciji. Od položaja glave, pogleda, glasa, osmijeha, položaja ruku, stava tijela, kretanja, odjevanja, i svih onih istih ostalih elemenata koje za ovu priliku neću ni navoditi. Znači, neverbalna komunikacija je sve. Sad ćemo se zabaviti. Ja ću iz svog desnog tijela izvaditi svoj šalabahter i zamoliti vas da u sljedeće 3 minute se ne fokusirate na sadržaj o kojem ću govoriti. Gledajte koje ću sve greške napraviti i razmislite koje sve posljedice te greške mogu imati na ukupan dojam. Dakle, ja sam pripremila 10 grešaka koje ću izvesti. Sigurna sam da će mi iscuriti i pobjeći još koja. Poslije ćemo razgovarati što sam napravila krivo i na koji način da duže držim predavanje na tih tri sljedeće minute bi utjecalo na kompletnu koncepciju. Spremni? Zaboravite sada, jer u petak ću ne baš naročito relevantne stvari. Gledajte me, slušajte me i zaključujte. To smo svi mi u situacijama kad se obraćamo ja. Dakle, o neverbalnoj komunikaciji je govorio i Darwin. Darwin je prepoznao nekih 7, neki kažu 8. Najčešćih izraza lica koji očituju, koji se reflektiraju kroz naše emocije. Dakle, jedno je strah, prezir, i gađanje. I gađanje to tome može, dakle, doprinijeti. A onda, iza toga, jedna od tih 7-8 poštapalica, odnosno situacija koje nas mogu ometati je i ljutnja. Jer kad lice reflektira ljutnju, onda se može dogoditi da izgubimo pažnju auditorija. Sljedeća stvar koju bih voljela da primijetite sa mnom je izraz lica
tuge. Dakle, kad smo tužni, nismo privlačni okolini, niti držimo pozornost okoline. Između ostalih situacija, ponekad smo i sretni. Ja sam sigurna da će dobar dio vas biti sretan za jedno 10 minuta, kad sve ovo završi. Hvala vam, ne vem više. Nismo gotovi. Koje ste primijetili greške? Ja sam imala šalabahter, mislim da sam sve odradila. Što sam radila nije dobro i može skrenuti pozornost auditorija. Ajde, kolege, kuknite, razbite ovu grubu šutnju. Da, pretiha, pretiha. Znači, tako pa, pošapališ, ubio komunikaciju. Znate čemu služe? Znate čemu služe pošapališ? Služe da bismo se koncentrirali na misao koju želimo izreći. Onda je bolje šutiti. Sekunda, sekunda i pol šutnje. Još više privuče pozornost auditorija. Što sam još radila? Govorila sebi u bradu i okretala leđa publici. Tako. Znači, pričala sam sebi u bradu i okretala sam leđa publici. Ono što se nisam sjetila, a imam na papiriću napisano, sjedanje. Sjedanje je strogo zabranjeno. Kad imate više od 10 sudionika, bilo čega, ustanite. Jeste li primijetili kako sam jedan dio predavanja fokusirala prvi red, drugi red? Što se događa s ostalima? Da pričam 15 minuta, trojici, četvorici ljudi, drugi zaspu. Zašto zaspu? Gube koncentraciju. Zašto gube koncentraciju? Zato što je pogled i komunikacija očima sa auditorijom. U najmanju ruku, povratna informacija poštovanja. I kad vidim da Goranu pobjegne pogled na Miša, mislim, oho, pobjegao je. Ako ga hoću nazad, u temu o kojoj govorim, samo ću ga pogledati pogledom. Dakle, dok se osjećamo uključeni, do tad ćemo i sudjelovati u predavanju i interakciji, a mi ćemo imati pozornost onih koji želimo imati. Što sam još radila? Čačkala kosu, vrludara po prostoru. U jednom trenutku sam počela hodati ko lav u kavezu. Dakle, nije dobro ne kretati se, ali ne treba pretjerivati ni skretanje. Zamorno je. Ok. Stat ćemo, sigurno sam još napravila nešto što nemam na papiriću, ali ste vi dovoljno fini da mi to ne kažete. Pogled. Izuzetno važan. Dakle, kad sudjelujete u javnom nastupu, ali i kad sudjelujete u interakciji jedan na jedan, pogled u oči nije samo znak interesa i poštovanja, već je povratna informacija onom ko govori da ga pratite i slušate. To je najmanje što možemo učiniti. Nema ničeg zločestijeg ili lošijeg. Kad s nekim razgovaram i vidim da počne brojati lampe u ovom krasnom prostoru, ili počne vrludat, ili počne tipkat po mobitelu, ili radit nešto čime ja daje sasvim jasnu povratnu informaciju, ne zanimaš me. Da li se iko od nas dobro osjeća kad dobije povratnu informaciju da ne zanima se govornika? Gledajmo se. Kad razgovaramo, gledajmo se. Osmijeh. Ne trebam ni riječi reći. Osmijeh otvara sva vrata svijeta. I naravno, da to nije ovaj usiljeni osmijeh koji ćemo namjestiti kad uđemo u prostor i skinuti kad izađemo iz njega. Što smo spontaniji? Što šaljemo poruku opuštenije osobe? To će nas auditorij bolje prihvatiti. U bilo kojem okruženju se nalazi. E sad više ne trebam. Šalabahter, pa da me ne smeta i da ne počnem frkat nervozno papirić, ja ću ga spremiti u džep. E, položaj tijela. Kako biste procijenili predavačicu da je u prvom trenutku predavanja ispred vas stala otprilike na ovaj način? Bezvoljna. Stvaram li potrebu da mi date 5 kuna za pecivo? Dakle, uspravan stav. Ovo je scena 1. To je otprilike gospođa koja je stajala ko ja u svom prvom pokušaju.
Samo lagano uvlačenje ramena. Izgledamo ovako. Što mislimo o jednoj, što o drugoj osobi? Izbjegavajmo okrugla, zovemo to okrugla ramena. Dakle, uspravno stajanje govori o našoj sigurnosti, ne samo o dopadnosti, sigurnosti samo pouzdanja. Dok nas dobro ne upoznaju ljudi, puno je bolje da ostavljamo dojam sigurne i samopouzdane osobe. Lakše je komunicirati ciljeve poslije. Poznata situacija kad se zaljubljujemo. Hodajući po cesti, pa ono malo kasnije. Da, plus, ovo je u međuvremenu očito bio u jednoj od lokalnih teretana. Ruke. Ruke su jedna od najmoćnijih naših sredstava, uz osmih i pogled. Što radimo? Čemu sve služe ruke? Kažu ono najosnovnije što ste sigurno čuli. Standardni stav, što mi radimo u Hrvata. Uvijek prekrižimo ruke. Najbolje je da ne križamo ruke, jer kažu da otvoren stav ruku znači i šalje poruku otvorenosti osobe. Mi najčešće smo u standardnom stavu. Ne valja ovaj srednji. Zašto? Zbog šake ispod ruku koja može značiti otpor, bijes, srdžbu. I najpreporučljiviji stav slikica 3. E sad, pitanje bingo. Kad vidite osobu koja ovako širi ruke, na kog vas podsjeća? S kojim strukom to povezujete? Političar. Političar? Do! Drugo, ko još? Rukovjetni govor. Ko još? Koje zanimanje? Svećenik. Svećenik. Da. To je čudna koincidencija da sličnu gestikulaciju koriste i svećenici. Ali imamo i mi konja za utrku, ne konja, rekli su mi nema vjerskih, političkih i kako ono, tu. Ovo? Što je ovo? Koja je poruka ovo? Dakle, što je ovo? Obrana. Stani, zaustavljam te. A imamo i mislov. Ne, ovo mi sve bježi. Mogu je ovako. Neće vam smetati, znači ću se. Baš bih htjela da ovo vidite. Dakle, zaustavljam te. Stani. Ne prilazi bliže. Najpoznatija gesta je takozvani toranj moći. Kog viđete u tornju moći? Evo, gospodina Gavrana u ovom trenutku. Koga viđamo? Ko na ovaj način drži ruke? Ko još? Plenković, apsolutno. Svaki političar koji je prošao pola sata treninga komunikacijskih vještina. Zašto? Ovo je samopouzdanje, sigurnost i drži sve pod kontrolom. Ali imamo i mi igrača. I to lokalnog. Sigurno su prošli treninge. Ja se sjećam, puno vas je mladi pa se ne sjećate, ali dio vas je onih koji bi se mogli sjećati. Sjećate se političara koji je dolazio iz Podravine? Pa, pomozite. Plančec, bravo, ravnatelju, čestitam. Plančec nije mogao, kao i niko od nas, kontrolirati fiziološke reakcije. Znači, mi možemo kontrolirati stav, ja sam hiperaktivna, ali mogu kontrolirati držanje ruku, stav tijela. Ali da sam sklona rumenjenju, crvenjenju i znojenju, to ne mogu kontrolirati. Plenković se uvijek u javnim nastupima u početku strašno crvenio, znoju, a uz to, sjećamo se toga, a uz to nije gledao sugovornika u oči. Pogled mu je bježio, nemirno se trzao, kad je sjedio, komešao se i stvarao vrlo negativan dojam. Nakon 2 mjeseca kako je ušao u politiku, bio je savršeno istreniran. Jedino što mu je pobjeglo, bilo je to crvenilo lica. Hoće raditi sad. Ok. Jedina, uvjetno rečeno zabranjena gesta je prst prijetnje. Zašto? A znamo otkud nam to? Vrlo jednostavno je istina. Što su nam drage majke kad smo bili mali i neposlušni? Samo još jednom to napravi, vidit ćeš ti mene. Od tu smo negdje poneli. Ne mora biti nužna loša poruka, ali tu smo negdje poneli osjećaj da je to prijetnja. Da iza toga ne sledi nešto dobro.
Imala sam još jednu, ali za dobrobit skupa skinula sam ju na vrijeme. I sjedanje. Zašto sjedanje? Kad vas dobro pogledam, jedan dobar dio vas u ovom trenutku sjedi ovako. Ako želite nekom pokazati pozornost i poslati mu poruku da ste zainteresirani za ono što govori, nemojte sjediti na ovaj način. Odmičete se od sugovornika i od teme o kojoj govori. Ili od teme o kojoj govori. Kako valja sjediti? Naravno uspravno. Uvijek me pitaju dobro kako na intervju sjediti, neugodna je situacija. Ruke na stol, držite CV ili nešto, zabavite ruke. Ja uvijek imam ili pointer ili olovku ili papir u ruci. Jer svašta bi se dogodilo da nema. Obratite pozornost na sljedeću situaciju. Kad ste u lokalnim, bjelovarskim, danas već zvučnim, kulturno-gostiteljskim objektima i osoba uz uvjet da nije preglasna glazba, se iz ove pozicije, obratite pažnju gdje je guza, na kraju stolca, primit će u ovu. Što vam poručuje? Nije, zainteresirali ste ju. Jer tijelo je na mjestu, samo gornji trup, gornji dio tijela se primit će osobi. Želim fizičku povezanost. Sad ja vas gledam jer ste mi dali pozornost. Međutim, ako iz te pozicije dođe u ovu, što vam šalje? Što vam poručuje? Hoću zbrisati. Hoću zbrisati. I onda je vrijeme ili promijeniti lokaciju ili potaknuti neku zanimljiviju komunikaciju. Dodir i prostorno ponašanje. Samo kratko. Prečesto srećem ljude u ovim našim južnjačkim kulturama koji će tijekom prvog kontakta, Marijana, smijem li? Oduševljeni vašim govorom, pričam na ovu blizinu. Kak se osjećate? Pa ne baš ugodno, ne znamo se. Da smo si jako bliski, onda ne bi bilo neugodno. Dakle, najintimnije prijatelje poznanike primamo na manje od pola metra, svi ostali proći. Nije pristojno doći ovako blizu kao što sam ja došla Marijani. Socijalne interakcije na metar i 20, metar i 50. Naravno da to ne znači da ćete ići na neki susret s novim ljudima, u džepu imat metar i reći, čekaj sad. Je li to prihvatljiva prostorna udaljenost? I za kraj. Zašto ovaj slajd? Skinula sam fotografije s interneta neovlašteno naravno. Ovo je tipična slika hrvatske birokratske kulture i prostornog ponašanja. Pogledajte poziciju čovjeka. Je se on klanja? Da. Ko radi iza pulta? Službenik. Što je u korijenu riječi službenik? Služiti. A mi mu se klanjamo. I vrlo često nad onu čkuljicu. Znate one čkudice, od administraciji morate podmetati papire i razgovarati. Kako to može izgledati? Rekli su mi kad sam postavljala na nekim mjestima pitanje, to je zbog virusa i bakterija. Kad zbog virusa i bakterija, kad ljekarne više nemaju čkudice i te prostore u kojima se moramo ljekarniku klanjati, jel? Koja poruka je to? Rekli su, bojimo se za neugodne fizičke napade. Pa ko bi se trebao bojati, banke bi se trebale bojati, pa banke su skinule pregrade i čkuljice. Za kraj, što mislite gdje je ovo slika? Bjelovarskoj bolnici. Bjelovarskoj bolnici! Za upisivanje. Dakle, namjerno sam iza stakla da ne prepoznamo osobu. Razmislimo o tome, kad smo na svojim radnim mjestima, koju poruku poštovanja i očekivanja upućujemo auditoriju ne samo svojim izrazom lica, svojim stavom tijela, svojom ljubaznošću, svojom susretljivošću, već i odnosimo u prostoru. Nebrojeno puta sam bila u situaciji, doći na sastanak, na kojem je valjda po tezi da što veći direktor, to veća fotelja mora biti. I direktor je sjedio s jedne strane stola i kad mi je dao priliku da sjednem, onda sam ga gledala otprilike odavde. Sve to odnos i sve to poruka odnosa. Koliko god mi često to zanemarivali, jako utječe na ono što ćemo napraviti, kako ćemo se odnositi i u kakvim ćemo odnosima se razići. Za kraj,
Prostorna orijentacija, prostorno ponašanje je determinirano i situacijom, i okolnostima, i sudionicima, i odnosima. Samo je jako važno da pripazimo, da poštujemo. Osobu s kojom komuniciramo nećemo puno griješiti. Situaciju u kojoj komuniciramo. I da nastojimo to internalizirati u svoju svakodnevnu komunikaciju, prije svega, prema našim najvoljernijima. Hvala vam lijepo, neću više.